kaže šta će ti je. Pa učire po dobro za porucu, nema drugog izlaga. Nisi jedini, nisi iznenadio što si učire imaš problem s djetom. Neko sa čerkom, neko sa ženom, ili žena čovjek, svaki ima problem. Ja volio biti porucu koja je normalna, da je sve potpuno moguće. Ovo je avarija, ludnica. Zato je jedino rješenje da nam Kur'an u kući malo smiri situaciju. Da ovaj šajtanuk malo rastrao. Puno su kuće šajtanuka, slika, muzike i glotike i svega. I isto će koristiti tebi doktor. I doktor kad popije nagin što zna od čega je napravio i ja što ne znam, isto će koristiti. I čoban. Kur'an je lijek, med je lijek, kogod ga pojede. Nisam usman, med je lijek svim ljudima.